Hvala vam gospodine potpredsjedniče, uvažene gospođe i gospodo ministri, uvaženi zastupnici. Ja bih se usredotočio na jedno izuzetno bitno gospodarsko pitanje, a odnosi se na poduzeće Cimos. Želim podsjetiti da je to poduzeće osnovano... A pitanje upućujete kome? Gospodinu ministru Goranu Mariću, ministru imovine, iako je pitanje u principu za cijelu vladu. Dakle, pogon Cimos je pokrenut još 70. godina, dakle, govorimo o jednom poduzeću koji ima tradiciju od gotovo pola stoljeća, smješteno je u Buzetu, Roču, danas i Labinu, radi za autoindustriju, radi se dakle o proizvodnji sofisticiranih dijelova automobilske industrije. Tada je započeto sa PSA grupom, Peugeot, Citroen i Renault. Nakon preuzimanja TPS-a u Labinu 2000. ta se proizvodnja, odnosno tržište proširilo i na Volkswagen, Audi, odnosno BMW, kad govorimo o proizvodnji autodijelova, posebice kočnica, onda svi skupa znamo da je tu tolerancija na pogrešku nula, da je potrebna izuzetno stručna i kvalificirana radna snaga. To poduzeće danas u Hrvatskoj zapošljava 1036 djelatnika, u Istri, dakle, pogoni Buzet, Roč i Labin. To je direktno zaposleno, još imamo otprilike 300-tinjak kooperanata. Poduzeće koje godišnje ima prihod od preko 412 milijuna kuna, 100% orijentirano na izvoz. Poduzeće koje cijeloj svoj grupi osigurava prihod HEP-u od prodaje struje negdje oko 82 milijuna kuna, odnosno 52 milijuna kuna, ispričavam se, a domaćim kooperantima oko 82. Dakle, moje pitanje je, iako bi moglo biti upućeno cijeloj vladi, gospodin ministar Marić je od početka uključen u to i upoznat. Zanima me u kojoj fazi je proces preuzimanja Cimosa, što vlada planira učiniti kako bi se osigurao nesmetan nastavak proizvodnje i očuvanje radnih mjesta. Hvala, odgovorit će poštovani ministar Goran Marić. Hvala lijepa potpredsjedniče, cijenjeni zastupniče Miletić. Potvrđujem da imam uvid u povijest ove teme. Nažalost, ovaj predmet traje godinama, on datira još iz 1994. godine i on je s hrvatske strane potpuno zapušten bio 16 godina. Naime, malo da podsjetimo samo povijest da bismo mogli bolje razumjeti temu. To je nastalo još iz duga Cimosa Koper 20 milijuna eura po osnovi kredita Riječkoj banci. Kad je Riječka banka bankrotirala, Državna agencija za sanaciju za osiguranje štednih uloga i sanaciju banaka je preuzela ta potraživanja i u dogovoru 1996. godine sa Cimosom sačinili su sporazum da osnuju zajedničku tvrtku u Buzetu, Cimos Hrvatska, da unese država Hrvatska 20 milijuna eura u temeljni kapital i to je učinila hrvatska strana. Međutim, slovenska strana nije unijela nekretnine koje je trebala, a 26% dionica Cimos International Koper koje je unijela kasnije odmah i vratila. Tako da do 2015. godine, znači 16 godina, nije slovenska strana ispunila niti jednu svoju obvezu iz sporazuma. Istina da ni Hrvatska nije poduzela niti jednu aktivnu radnju za ispunjenje obveza slovenske strane. To je tek počelo mojom angažiranošću 2015. godine, kad smo produljili rok za ispunjenje obveza iz sporazuma i zamolili slovensku stranu da pristupi ispunjenju sporazuma pod prijetnjom tužbom. Nismo dobili odgovor uopće od slovenske strane, ni na nekoliko poziva nisu htjeli reagirati, niti se odazivati sastancima. Tek nakon što je tužba podignuta, onda su se javili i počeli su razgovori. Mi smo obavijestili i DORH o nezakonitoj uknjižbi nekretnina na području Hrvatske. Stavljena je zabilježba na te nekretnine i 2016. godine pojavljuje se prvi put aktivna reakcija slovenske strane preko investitora talijanskog da otkupi potraživanja od Državne agencije za osiguranje štednih uloga i sanaciju banaka, ali ta ponuda je bila doista ponižavajuća i uvredljiva. To nije bila ponuda, to je bila uvreda. Međutim, nama je najvažnije bilo uvijek ostaviti prostor za pregovore kako bismo sačuvali radna mjesta 1030 radnika koje ste vi spomenuli,
I prvi znak je tek prije nekoliko dana poslan sa slovenske strane, kad je ponuda izmijenjena i koja daje nadu za okončanje tih pregovora. U tom smislu su otvoreni razgovori sa veleposlanicom Slovenije u Hrvatskoj, imao sam osobno razgovore na tu temu i ostvario kontakte sa ministrom gospodarstva Republike Slovenije, gospodinom Poščevalekom, koji je i najavio dolazak u Zagreb kako bismo konačno uspjeli nakon 16 godina početi razgovarati na toj temi. Mi smo sve usmjerili i strpljivost i razumijevanje koje smo imali cijelih ovih godina radi konačnog dogovornog rješenja. Ovo je dobar znak i ja vjerujem da će se u sljedećih nekoliko tjedana nakon sastanaka koji su već ugovoreni sa slovenskom stranom uspjeti postići dogovor konačni kako bi se održala proizvodnja i sva puna zaposlenost koja je trenutno u Cimosu Hrvatska. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa. Uvaženi zastupnik Boris Miletić. Ja vam se zahvaljam na vašem odgovoru. Da, radi se o 1036 zaposlenika u Hrvatskoj sa ciljem i planom da se ta proizvodnja proširi za još dodatnih 168 zaposlenika. No ono na što želim ukazati, brojne države pokušavaju različitim zakonima i olakšicama privući nove investicije koje su usmjerene proizvodnji, posebice izvozu i otvaranju novih radnih mjesta. U ovom slučaju se radi dakle o postojećem poduzeću sa dugogodišnjom tradicijom, sa izuzetnim know-howom, sa izuzetno kvalitetnom radnom snagom i ono što je jako bitno, osiguranim tržištem, odnosno osiguranom budućnošću. Kad govorimo o tom poduzeću, Cimosu Buzetu, dakle Buzetu i Roču zapošljava 800 djelatnika. Ako vam kažem da grad Buzet ima ukupno 2880 zaposlenih osoba, onda je to vrlo jednostavno staviti u omjer, vidjet ćemo da je to 28% ukupno zaposlenih. Ne želim niti zamisliti što bi se desilo tom gradu i tom području kad bi to poduzeće, ne daj Bože, otišlo u stečaj. Tada niti država ne bi naplatila svoja potraživanja, a ono što je puno, puno gore, ti ljudi, njihove obitelji i dobavljači ostali bi bez svojih radnih mjesta. A radi se i o brdsko-planinskom području, onda svi skupa znamo koliko je to bitno. Stoga je moj apel, prije svega zahvala na dosadašnjem angažmanu, a i apel da pokušamo ovu problematiku postojećeg duga, koju nitko ne osporava, sagledati dinamički, što to znači kroz perspektivu u budućnosti, dakle zadržavanja zaposlenosti, proizvodnje i izvoza, ne isključivo statički, kako bi prije svega osigurali nastavak proizvodnje jednog uspješnog po meni poduzeća, proizvodnje, znanja koje je tamo akumulirano i izvoza. I moj prijedlog može da u te razgovore uključite i pripadnike lokalne samouprave, prvenstveno dakle grada Buzeta i Istarske županije. Hvala vam.